7. oktobar, listopad, dan kada vi donosite odluku. Jeste li zadovoljni stanjem u našoj općini? Želite li ljepši i uredniji grad? Smeta li vam skupo zdravstvo? Želite li bolje školstvo za svoju djecu? Smeta li vam nepravda? Želite li otvaranje novih radnih mjesta? Smeta li vam osjećaj općeg beznađa? Ako niste zadovoljni trenutnim stanjem, znajte, prvi put imate za koga. Posavska stranka i Goran Martić. Znaš li što mi znači Posavina?